Neki od vas već su podigli kredite i kupili kartu za Brazil. Mi ostali ćemo uz male ekrane odbrojavati dane do velikog nogometnog spektakla. Povodom toga odlučila sam vas upoznati sa jedinim hrvatskim nogometašem koji je nastupio i na prošlom svjetskom nogometnom prvenstvu. Da ne bi bilo zabune, nije riječ o klasičnom nogometu, već o freestyle nogometu, što u svojoj najjednostavnijoj definiciji je izvođenje trikova s loptom koristeći se svim dijelovima tijela. S freestyle nogometom sam počeo još dok sam se bavio s nogometom. Kroz gledanje raznih reklama gdje su poznati igrači izvodili trikove. Tako sam ja u biti počeo malo izvoditi neke trikove. Dok mi jednog dana u razredu, prijatelj iz razreda mi je donio video od tada nepoznatog, ali sada već dosta poznatog freestylera Sufijan Tuzanija iz Nizozemske, koji je zapravo sa svojim prvim videom započeo jednu revoluciju. Evo najlakši trik koji svi možete brzo naučiti. Pritisnite loptu unutarnjim dijelom stopala i poskočite u stranu. Vrškom tenisice ili nožnih prstiju odbacujete loptu dovoljno jako da ju možete uloviti rukama. U freestyle nogometu se najčešće koriste obične nogometne lopte, dok ima i posebno rađenih za freestyle, kao na primjer ova koja je rađena od trapera ili nekih drugih koje su rađene od čiste gume zbog boljeg gripa i boljeg prijanjanja za vrijeme izvođenja trikova. Konkretne koristi od freestyle nogometa su što sam s freestylom proputovao dosta svijeta. Financijske koristi ima, a morate biti na određenom naravnom nivou da možete prezentirati te svoje vještine. Naravno, nije to ni približno financijskim mogućnostima, na primjer, profesionalnog nogometa, ali nije mi žao što sam se odustao od nogometa i što sam se počeo baviti freestylom. Hrvatska, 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 Hrvatska! Od natjecanja na kojima sam ja sudjelovao i na kojima sam postizao određeni uspjeh, izdvojio bi svjetsko finale u Južnoj Africi, do kojeg sam došao tako što sam osvojio državno prvenstvo. Te godine sam predstavljao Hrvatsku na svjetskom finalu. Malo mi je falilo da dođem u top 16, znači jedan glas u tom zadnjem dvoboju mi je falio da prođem u taj finalni dan. Pored toga, 6. mjesto na prvenstvu Velike Britanije, nagrada za najbolje 3 godine 2010. Pa za razliku od klasičnog nogometa, u freestyle nogometu prevladavaju neke druge države. Prvenstveno, ajmo reći, Poljska se tu istaknula kao država koja ima najviši broj freestylera koji su ovako na visokom nivou. Pored njih imate još države poput, ne znam, Japana koji imaju dosta unikatan stil i po tome su dosta cijenjeni. Imate Rusiju koja se zadnjih par godina jako razvila i koja je izbacila dosta freestylera koji imaju dosta visok nivo. Sada ću vam pokazati jedan mali trik uz koji možete navijati uz naše vatrene na svjetskom prvenstvu.